Dobar dan i dobrodošli u novi video. Jedna od najčešće korištenih vrata u stambenom prostoru su vrata kuhinje, kao i vrata ormara. U ovom videu vidjet ćete kako podesiti ili naštelovati vrata kuhinje i kako zamijeniti baglamu, to je šarku, ako je neispravna, to je polomljena. Da biste podesili ili zamijenili šarku, potrebno je da imate jedan šravciger krstasti srednje veličine, kao i jedan manji, ukoliko se šarka nalazi na nepristupačnom mjestu. A ako se radi o starijoj verziji, onda je najvjerojatnije ravni šravciger. Vrata koja koristite nećete moći naštelovati koliko je šarka oštećena. Sada ćete vidjeti kako provjeriti šarku da li je ispravna i kako istu zamijeniti. Da bi oslobodili ovaj dio od vrata koji veže sa korpusom, prvo skidamo ovaj unutrašnji šarak. Prihvatamo vrata. Sada ovaj dio šarke koji se nalazi na vratima, ukoliko ne privlači, ovako kada pustite, ukoliko je labilan, to znači da trebate da zamijenite šarku. Da biste zamijenili šarku, skidate ova četiri šarafa. Sada je šarka izvađena i sklopljena. Sada ću vam pokazati koji najčešće dio kod starijih verzija strada. To vam je ovaj ovdje. I onda nema privlačenja. To jest šarka nema svoju funkciju. Kada kupujete novu šarku ili baglamu koju možete naći u prodavnicama što prodaju okove za vrata i prozore, najbolje je da ponesete šarku koju ste skinuli. Zato što postoji mnogo vrsta šarki koje se razlikuju po veličini kao i po svojoj namjeni. Sada ću vratiti šarku koja je ispravna na njeno mjesto, a ovo je bilo samo pokazivanje kako morate imati ispravnu i funkcionalnu šarku da biste mogli da podesite vrata. Kod vraćanja šarke ovaj dio stavljamo na korpus, a ovaj na vrata. S tim da gledamo da nam ovaj šaraf bude malo izvrnjen, tako kada nanosimo vrata da nam lakše sjednu. A iza ovaj dio, vidite ovaj šaraf, on naliježe ovako. Poslije ćemo vidjeti čemu služi. Kod vraćanja šarafa na vrata, zapamtite koji ste stavili šaraf. Ukoliko stavite duži, on će vam izaći na suprotnu stranu. Znači, obratite pažnju da vratite šarafe kako su i bili. Dok dotežete šaraf, gledajte da to radite sa osjećajem, zato što šaraf može da prokliže, jer se radi o medijapanu ili iverici. Znači, ne prejako. Sada kada smo postavili oba dijela šarke, postavljamo vrata. Znači, gledamo ovako da nam sjedne. Kako gore, tako i dole. I kada smo postavili vrata, dotežemo ovaj zadnji vijak. Kako gornji, tako i donji. I sada možemo da krenemo sa podešavanjem. Što se tiče podešavanja vrata,
tu nema nikakvog mjerenja. To sve radimo na oko. Znači, gledamo da su vrata ravna u gornjoj zoni i da nam je isti ovaj razmak i da ne zapinju jedna za druga. Ukoliko su nam vrata viša ili niža naspram drugih, popustimo na gornjoj i na donjoj šarci ova dva šarafa. I sada vidite kako vrata mogu da idu gore-dole. Kada poravnamo gornju zonu, dotežemo šarafe. Sada je ostalo još samo da naštelujemo ovaj razmak, da nam bude jednak. Da bismo približili ili odaljili vrata, to radimo na ovom prvom šarafu. Znači, kada šaraf zavrćemo, vrata se primiču, a kada šaraf izvrćemo, vrata se odmiču. Pomjeranje razmaka između vrata možete da vidite i kod ovih sljedećih vrata. Znači, sada zavrćem šaraf, a sada odvrćem. Kada smo potesili vrata, gledajući da nam je isti razmak, provjeravamo da li negdje ne strše. Ukoliko strše, znači potrebno je donji kraj uvući ili izvući. Ukoliko su nam vrata isturena ili uvučena, koristimo ovaj drugi šaraf. I vidite kako imamo hod. Kada je sve u redu, ostalo je još samo da riješimo lupkanje. Problem oko lupkanja vrata rješavamo silikonskom zaštitom od udara, koju lijepimo kako na gornjem, tako na donjem kraju vrata. Nadam se da sam vam pomogao i da ovo nije nešto komplikovano. Hvala vam na gledanju i pozdrav do novog videa.